Pozdrav pčelarke i pčelari. Evo sada ću pokazati kako se bilježe matice i kako se pčele stavljaju u ovaj kavezić sa maticom. Ovaj kavezić ja koristim dvije vrste kavezića. Ovaj kavezić je, u njega stavljam matice, ovdje ga ovako otvorim, tu ima jedna rupa i ovdje imaju dvije rupe. Mnogi su me pitali kako matica može izići van iz ovoga kavezića, nisu znali da kad pojedu ovu pogaču ako stavimo tu, to je znači pogaču gdje kupimo ili sami pravimo, kupimo ovaj negdje u trgovinama s pčelarskim pribrom, tako, evo stavimo ovdje pogaču, ovo zatvorimo. Evo ovdje pogača izašla van. Znači to možemo ovaj odrezati ovako. Evo. To je tako. Znači ima ove dvije rupice i ovdje. Kad stavimo ovaj kavezić ovako, zatvorimo pčele i maticu unutra, kavezić pomaknemo od traga da pčele mogu pojesti ovu pogaču i ovu pogaču unutra i oslobode maticu i pčele. Mnogi ne znaju, pa kavezić povuku prema napred, a čim je povukao prema napred, otvorio se kavezić i direktno je pustio maticu i pčele van. Evo sada ću pokazati kako se to radi, ovo sam pripremio samo za snimanje, oplodna stanica je na drugom mjestu, ovo sam pripremao samo za snimanje. Ovdje imamo lak za nokte s kojim obilježavamo maticu. Evo, ova kefica napred, četkica što je bila, ona je samo odrezana sa skalpelom. Evo sad ću pokazati kako se matica obilježava. Uzmemo okvirić, evo ovdje ima legla, evo ovdje matice, evo je jašce i zatka, evo viruje jašce. Znači uzmemo ovako maticu, evo uzmemo ovako, prstima je ulovimo, znači ulovimo za krila ovako, ulovimo maticu, primjestimo je u drugu ruku ovako. U drugu ruku premjestimo, uzmemo lak, odšrafimo ga ovako i samo jednu točkicu evo stavimo na maticu. Evo maticu smo obojali. Maticu zadržimo par minuta da se osuši, a kad se osuši možemo je direktno pustiti pčelama. Mislim sada da pustim direktno pčelama, ne bi je najvjerojatnije ubili. Evo, znači maticu smo tako obojali, otvorili smo ovako lijepo kavezić, stavimo je unutra, evo matice u kavezu. Sad lovimo rukama pčelu po pčelu. Isto je tako, evo lovimo. Gledamo pčele da uhvatimo s prednje strane. Evo, s prednje strane, ovako, ne možemo je piknuti. Prvo je zadak ide u kavezić i onda je pritisnemo. Ako stavimo ovdje prstić, onda će nas kroz ovu rešetku pčela ugristi. Sad lovimo dalje. Evo, opet smo je ulovili. Stavimo opet unutra. Idemo dalje. Evo, još jedna smo ulovili. 5 do 6 pčela stavljam sa maticom. Za sada 4, 5, 6. Znači 5 do 6 pčela, međutim evo za kameru još jednu ćemo ulovit. Sedmu, evo. 7 pčela, kavezi smo zatvorili,
kavezi smo zatvorili i ovaj slijedi isporuka čovjeku ovaj koji će kupiti matice. Međutim, sada sam prodao jedne matice, jednu turu matica u Gospić. Evo, i sad, znači, pčele su unutra, smanji se prostor tim pčelama. Evo, smanji se prostor tim pčelama, oslobodila se ova ovdje rupica. Pčele, znači, koje dođu sa strane, odnosno koje su u košnici, one pojedu ovo i ove unutra to pojedu pogaču i onda se spoje. To je način, znači kako se boja matica, kako se skupljaju pčele u kaveziće i ovaj i kako ide u transport. Evo još da mogu pokazati jedino kakve ja imam opodnjake. Evo možeš ovdje doći. Evo ovdje je leglo. Sad je datum 8.8. Dosta visok datum. Oplodna stanica polako se gasi. Sve manje ima ovaj društava u oplodnoj stanici. Evo, to je znači takvi su okvirči. Stavimo unutra. Evo stavimo unutra. I kad smo to tako stavili, ovdje imamo, stavili smo unutra, vratili smo nazad i ovdje imamo hranilicu. Evo ovdje ima hranilicu. Međutim, ovu sam maticu izvadio, a novi ću od jenter aparata novi ću ovaj matičnjak staviti. Evo samo tren, sad ću donijeti. Evo ovo je posudica u kojem držim ovaj matičnjake. Ovo je spužva, izbušena spužva. Evo to je matičnjak. To je matičnjak. Ovo je zrel matičnjak, za dva dana će izići van. Jako su veliki matičnjaci. Evo ovaj još veći. I onda, znači maknuli smo maticu, nakon par sati u ovo znači dodajem matičnjak. Malo prstom uleknemo ovako sače. Evo malo prstom uleknemo ovako sače i stavimo ovaj matičnjak ovdje. Evo. Tu ga stavim. Spustim normalno opodnjak. I za dva dana imamo novu maticu. Ta nova matica ide znači izleže se za dva dana, u roku dva dana će se izleći i nakon 8 dana ta matica će biti sparena i pronijeće. Kad pronese se, onda opet tako ide proizvodnja i opet se dalje prodaje. Evo, toliko za grupu Uspješno pčelarenje i YouTube kanal Uspješno pčelarenje.